Flora Jakšić povijesna je ličnost koja je i danas prisutna u životu Dubrovnika i Lapada. Njen je dom u Uvali Sumartin u Lapadu okupljao dubrovačke umjetnike i intelektualce poput Iva Vojnovića i Vlaha Bukovca, a već 80 godina tu djeluje i Hrvatsko društvo likovnih umjetnika Dubrovnik. No povjesničar umjetnosti Ivan Viđen ističe kako se Floru Jakšić ne smije poimati isključivo kao slikaricu. Ona je u stvari bila slikarica, danas bismo rekli slikar amater, međutim bila je i velika dobrotvorka, svojom oporukom ostavila je velike iznose u humanitarne svrhe. Živjela je na početku 20. stoljeća i u svom domu ovdje u Lapadu, koji je tada bilo jedno arkadijsko mjesto u stvari, imala je jedan salon u kojem su se okupljali tadašnji dubrovački intelektualci. Unatoč precizno izraženoj uputi koju je Flora Jakšić oporučno izrazila, pravne zavrzlame oko vlasništva nisu zaobišle ovu građevinu. Nažalost, kako to kod nas često biva, prije 15 godina bilo je osporavanja tog vlasništva. Hrvatsko društvo likovnih umjetnika iz Zagreba, na čelu s sadašnjom upravom, gospodinom Dubravkom Adamovićem, imalo je različite drugačije planove koji nisu uključivali, nažalost, poštivanje njezine, Florine, dakle, posljednje volje, ali evo, zalaganjem dubrovačkih likovnih umjetnika koji su u ovoj zgradi već desetljećima i time što su institucije napravile svoj posao, Hrvatsko društvo likovnih umjetnika potvrdilo je svoje vlasništvo nad ovom zgradom. Galerija Flora, ističe Viđen, danas je od izrazitog značaja, iako takvu reputaciju možda ne uživa u javnom prostoru. Moramo biti svjesni da i puno veći gradovi se hvale sa svojim umjetničkim paviljonima, sa svojim galerijama koje djeluju 50 ili 100 godina, a mi ovdje u Dubrovniku imamo u Lapadu jednu galeriju koja djeluje, javnu galeriju koja djeluje evo skoro punih 100 godina, 99 godina. Dakle, to je nešto što je zaista najstarija i dan danas djelujuća galerija, odnosno mjesto za izlaganje umjetnosti u Dubrovniku. Voditeljica galerije Flora Ivana Pegan smatra kako je oporučni čin Flore Jakšić doveo do boljitka ne samo umjetnika i umjetnosti, već i čitavog društva ovog grada. U 80 godina djelovanja Hrvatsko društvo likovnih umjetnika Dubrovnik prošlo je razne društvene sustave i okolnosti, a sami su umjetnici održavali i razvijali Florin dom. Mi smo zahvalni Flori Jakšić na toj prilici, na povjerenju koje nam je ukazala i zapravo svojim djelovanjem se trudimo pokazati da je ta njena odluka bila dobra za široku zajednicu, a za nas umjetnike poticajna i stvaralačka. Florin se dom u vrijeme nastanka smatrao najsuvremenije koncipiranom građevinom za individualno stanovanje u Dubrovniku. Danas pravna je borba završena, pa se ova važna građevina našla u rukama likovnih umjetnika Dubrovnika, kojima po oporučnoj volji oduvijek prirodno i pripada.